kamena zemlje škrte i ribara od davnina. To je slika medulina. Vrčevan ti pogled krasi cintinere do kaštela. To je slika pradidova. Vrime naše učinilo svoje. Meduline, selo moje, i po svitu o tebi govore. Dobro večer, poštovani gledatelji, i dobrodošli u ovo tjedno izdanje Medulinske kronike u koje donosimo. Na aktualnom sadu 33. sjednice općinskog vijeća govorilo se o aktualnostima vezanim za rad Županijskog centra za gospodarenje otpadom Kaštijun. Na zelenom Medulinskom poluotoku održana premijera rimske šetnje Vižulom. U Medulinskoj loži otvorena skupna izložba Četiri žene. Projekt Lukmi predstavlja 11. po redu modnu manifestaciju koja se i ove godine održava u rimskom kamenolomu Cave Romane u Vinkuranu, ali iz poznatih razloga ovoga puta virtualna. Više o najavljenim događajima i temama u minutama koje slijede. Krajem prošloga tjedna, uz poštivanje strogih epidemioloških mjera, održana je 33. sjednica općinskog vijeća, čiji je aktualni sat protekao u znaku aktualnosti vezanih za rad Županijskog centra za gospodarenje otpadom Kaštijun. O tome je vijećnik izvijestio član građanske inicijative Čist zrak, duga ljubav, Bojan Blagonić, iznijevši aktivnosti koje su poduzete kako bi se umanjile štetne i neugodne emisije s centra, čiji se smrad proteklih dana ponovno počeo širiti područjem općine Medulin. S njim smo o tome razgovarali na Vinkuranskoj coti. Nažalost, uzročnik smrada ove godine je sam centar, sama hala obrade otpada. S obzirom da se dešavaju radovi u njoj, vrata hale su otvorena, ventilacija nije radila, ne znam kako je sad zadnjih par dana, ali do prije dva tjedna i narednih dva tjedna nije radila, tako da je smrad se emitirao iz same hale. Evo, nažalost, ja kažem, još jednom moram napomenuti da sam stvarno razočaran i očekivao sam da ove godine neće smrdjeti s obzirom da je ploha prekrivena, ali očito ti centri imaju toliko mogućnosti, toliko mogućih potencijalnih izvora smrada da se svakom od njih mora stvarno posvetiti velika pozornost i centrom se mora odgovorno upravljati i provoditi se politika nikakvog zagađenja prema okolišu. U protivnom, takvi centri ne mogu biti u naseljenim područjima. Direktor općinskog TZ-a Enzo Crnobori naveo da je i turistička zajednica imala pozive iznajmljivača o neugodnim mirisima, tako da je očito da se i gosti žale na Kaštijun. Za zbrinjavanje bala otpada raspisano je nekoliko natječaja, te je po jednom natječaju ugovoren odvoz 3000 od oko 12.000 bala. Nedavno je centar obišao i direktor Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost Siniša Kukić, koji je upoznat s time da je prošlo ljeto povremeno dolazilo do pojave neugodnih mirisa, što sigurno nije bilo ugodno za građane koji žive u blizini. No Kukić je pojasnio da uzrok tome nije loša tehnologija niti nestručno upravljanje centrom, nego povećane količine otpada do kojih je došlo zbog velikog broja turista, a koje su premašivale količine za koje je centar prvotno dimenzioniran. Dio investicije koje se sada izvodi na Kaštijunu je financirano od strane fonda, to pozdravljamo definitivno. S ovom izjavom se ne bi složio, možda je ovako malo prenaglo izrečena, jer je činjenica da zadnjih 2-3 tjedna Vinkuran po meri Banjole trpe nesnosan smrad, tako da otpada nema kao lani definitivno, ima ga sigurno manje. Dakle, uvijek nekakav novi uzročnik nam nažalost dolazi i sa njima se moraju uhvatiti u koštac, jer ovako živjeti ne možemo definitivno. Evo, što je sa onih 400 nedostataka koji su bili prisutni u radu Kaštijuna? Pa ti nedostaci su navodno otklonjeni. Po riječima uprave, ono što sad zapravo slijedi na Kaštijunu je ta investicija od tih 32 miliona, što na samom centru, što u tim poluprikolicama za dovoz otpada. Na pitanje vijećnika Kumara, Blagonić je odgovorio kako je lani najveća količina otpada dovezena na Kaštijun bila 700 tona, dok je ove godine do sada to bilo 300 tona. A podaci Ministarstva zaštite okoliša iz 2018. godine govore da na području Istarske županije Južna Istra, odnosno Pula, kao najveći istarski grad i općina Medulin,
ne proizvode najveće količine otpada. Istarska županija generirala oko 100.000 tona komunalnog otpada, od toga tek trećina otpada, niti trećina na Pulu i Medulin. Dakle, nije činjenica da Pula generira najviše otpada u Istri, pa da je to bio razlog smještaja Kaštijuna na ovo mjesto, to jest Županijskog centra za gospodarenje otpadom na području Kaštijuna. Razlog dolaska Županijskog centra u novo područje su prostorni planovi koji su tako to definirali, no mislim da oni ne mogu biti mjerodavni za postavljanje takvih centara. Tu se mora provesti jedna opsežnija analiza utjecaja na prirodu, pogotovo utjecaja geografske visine i same ruže vjetrova na tom području. Dakle, ovdje ste se i sami uvjerili, stojimo u biti na Coti u Vinkuranu, gledamo na Kaštijun, on je na visoravni i šta god zapuše sa nje, sve se spušta prema našim naseljima. Dakle, apsolutno sa područja vjetrova, ruže vjetrova, nepovoljna pozicija. Inače, prvi dio investicije vezan za postrojenje i ugradnju bioboksova trebao bi biti pušten u rad 15. idućeg mjeseca. Ono zbog čega su mještani općine Medulin dodatno zabrinuti je projekt izgradnje sušionice fekalnog mulja u blizini centra koji je u tijeku i koji ističu u građanskoj inicijativi na vjetrovitoj i apsolutno neprikladnoj lokaciji za zagađivače ovakvog tipa. Mi smo ga već počeli nazivati Kaštijunom 2, to je nešto što nam opet vraća uspomena na ono u 2010. 2006. 2007. 2008. kada smo se borili protiv Kaštijuna. Nažalost, za sada taj otpor nije toliko velik, možda ljudi nisu ni svjesni šta nam ovdje dolazi. Vrlo je izvjesno da ćemo imati sličan problem, samo što tada smradu neće biti uzrok škovace, što bi mi rekli, nego će biti fekalije. Ne znam šta je gore. A ona nema veze sa samim centrom, ona je pod drugim upravljanjem i pod gradom Pulom. 200 metara tek odvojeno od centra, smjeru sjeverozapada. Također smatramo da je apsolutno neprihvatljivo. Jednog onečišćivača ovdje imamo, dosta nam je i previše. Na pitanje načelnika Bujića odgovorio je da nije napravljena analiza lebdećih čestica. Marišćina je to provela i to je samo društvo koje upravlja ŽCGO Marišćina provelo. Analizu je izvršio Nastavni zavod za javno zdravstvo Primorsko-goranske županije i analiza nije nikako dobra. Nađeni su tragovi teških metala na površinama unutar centra, za pretpostaviti je da onda vjetrom te čestice budu raznošene i u okolici, to jest prema mještanima. Dakle, ono što želimo je isto tako da se takva analiza provede ovdje na Kaštijunu, to je za naše zdravlje, to je obavezno, moramo napraviti i nećemo od toga odustati. Na sjednici općinskog vijeća, među ostalim temeljem upute Ministarstva financija, donijeta odluka o stavljanju van snage odluke o oslobađanju od plaćanja poreza na potrošnju poreza na korištenje javnih površina, pa nažalost nije odobrena odluka općine da građane oslobodi od plaćanja poreza na potrošnju i poreza na korištenje javnih površina, te će se isti obračunavati od 1. srpnja. No i dalje ostaju na snazi odluke općine o umanjenju naknade za koncesijska odobrenja za zakup javnih površina i zakup poslovnih prostora. Općinski vijećnici dali su suglasnost načelniku za zaključivanje dodataka aneksa ugovora o kreditima zbog odgode plaćanja kreditnih obveza. Prema preporukama Državnog ureda za reviziju donijeta odluka o načinu upravljanja i korištenja javnih sportskih građevina u vlasništvu općine Medulin, prema kojoj se sportske dvorane u Banjolama i Medulinu daju na upravljanje sportskoj zajednici, dok se sportska igrališta i tereni prepuštaju na upravljanje Medulinskoj rivijeri. U Medulinu je sredinom prošloga tjedna premijerno održana rimska šetnja Vižulom u izvedbi Istra Inspirita i suradnji s turističkom zajednicom općine Medulin, kojem je posjetiteljima na nov način predstavljena povijest lokaliteta Vižule. Interpretativna šetnja oživjela je dijelove iz rimske povijesti vezane za lokalitet Vižulu te pružila publici zanimljiv i edukativan doživljaj. Redatelj i glavni protagonist ovog novog kulturno doživljajnog proizvoda iz paleta Istra Inspirita je Frano Novljan u ulozi rimskog građanina Pirama i Krispa, dok su u izvedbi sudjelovali još Dejan Gotal u ulozi vojnika Plauta, Ivona Bulešić u ulozi Vestalke Likinije i Sedina Cerovac kao proročica Arija. Kraj! Jupiter kroji sudbinu careva! Zalazak sunca označava kraj
Jupiter pulls the strings! Sunset means the end! Jupiter cry! Sud minut sereva! Zalazak sud sa označava! Kraj! Izvođači Istra Inspirita publici su približili povijesne činjenice kroz zanimljivu interpretaciju rimske povijesti, te su tijekom šetnje na hrvatskom i engleskom jeziku prenijeli detalje o životu Rimljana na tom poluotoku. Kada postanem car, a to će biti jako skoro, bit ćeš bogato nagrađen. Hvala vam, gospodaru. Za vas je smrt. You save my life. Domaći i strani posjetitelji imali su tako priliku uživati na autentičnoj povijesnoj lokaciji u novo uređenom arheološkom parku Vižula, gdje su saznali zanimljive činjenice o povijesti rimske vile, jednom od najstarijih ljetnikovaca rimskog carstva, te uživati u jedinstvenom zalasku sunca. Impresivna je bila stvarno. Nisam bio nikad ovdje na ovoj lokaciji i nisam niti znao što očekivati od predstave. Ali ispalo je jako zanimljivo i sviđa mi se. To je jako dobro, to je jako lijepo i zabavno i mogu biti i djeca i odrasli i sve, tako da mislim da je to dobra ideja. Pa jako dobro. Mislim da je zanimljivije nego obična predstava je bila možda. Pa skreće se svugdje, možemo zapravo pratiti priču. Ima zanimljivije malo kako se sve okolo vidi. Zadovoljstvo mi je što ćemo ovu šetnju imati prilike ponoviti i u rujnu, iako ova godina je ovakva malo je čudna za sve nas u turističkom sektoru, ali evo mi možemo ovo realizirati uz nekakva ograničenja broja ljudi i ponovit će se još jedan put, a naravno igrat ćemo i Krispa, dakle ukoliko nam to okolnosti budu dozvolile, koji može primiti puno više ljudi, budući su Medulinci i njihovi gosti jako vezani uz ovu rimsku dramu i uvijek rado dolaze i posjećuju Vižulu tom prilikom. Turistička zajednica općine Medulin ove godine na Vižuli pripremila bogati i raznolik sadržaj s ukupno 12 programa koji su nažalost zbog korone otkazani. To je jedan proizvod jelda koji je novi i mislim da naša Vižula zaslužuje puno takvih proizvoda i nadamo se evo kad se ovo s COVID-om normalizira da ćemo definitivno moći puno više stvari raditi po tom pitanju. Inače, što se tiče ukupne situacije turizma na području naše općine, možemo biti zadovoljni. Dakle, planirali smo da to bude 30-35%, evo mi smo već danas na nekih 55%. Znači, na našoj rivijeri trenutno boravi preko 15.000 gostiju. Uglavnom je to privatni smještaj, autokampovi i nautika, znači imamo tri nautičke marine. Tako da to dobro funkcionira. Hoteli isto tako funkcioniraju, međutim u puno manjem obimu. Puno manje, evo u Medulinu imamo otvoren za sad samo Belvedere, dva hotela su zatvorena. Međutim, evo kako je drugdje, mi možemo definitivno biti zadovoljni i ono što cijelo vrijeme apeliram, znači na sve naše subjekte turističke koji sudjeluju u ovom našem turističkom prometu je da budemo odgovorni, znači da poštujemo sve te mjere i mislim da to jako dobro rade naši privatni iznajmljivači. Evo došle su znači upute koje smo napravili jednoobrazne, znači za područje cijele Istre na 4 jezika. To znači cijelo vrijeme komuniciramo s iznajmljivačima na web stranica, na Facebook. Znači dolaze kako dnevno dođu obavijesti, tako to komuniciramo i za sad to ide jako, jako dobro. Znači ono što smo isto napravili, evo nadam se da ćemo u sljedećih 10 dana ispromovirati naše nove web stranice, znači redizajnirane sa puno dodatnih stvari, znači ta naša Facebook kampanja koju radimo, znači imamo preko 400% povećanje posjetitelja, tako da evo, ajmo reći u tu online kampanju koju radimo praktički od mjeseca svibnja, znači rezultati daju svoje, ne? Znači da se definitivno ta kvaliteta, ajmo reći pomalo, vidi i to je ono što ja kažem, onaj ko je ulagao i ko se ponaša odgovorno ovoga će i uspjeti raditi. Općina Medulin je tako prema podacima je vizitora na trećem mjestu u cijeloj Hrvatskoj po broju prijavljenih gostiju odmah iza Vira i Rovinja. A među najbrojnijim gostima koji se odmaraju na Medulinskoj rivijeri su tradicionalno Nijemci, slijede Slovenci, Austrijanci i Česi. U galeriji Loža u Medulinu sredinom prošloga tjedna otvorena je skupna izložba pod nazivom Četiri žene. Na njoj su se sa svojim radovima predstavile Delija Klarić, Radojka Kramar, Marina Tatić i Marina Sršen.
Gospođa Klarić na izložbi se predstavlja s radovima u keramici i slikama. Slike sam naslikala kako mi je došla inspiracija. Sve je to akril na platnu, vidjet ćete. Tako, u momentu što mi dođe, to naslikam. Nema neka pravila kod mene. Nekad je to neka apstrakcija, nekad nešto, neka vizija nečega i to prenesem na platno. A s keramikom je isto tako, nekad imam neki plan, nekad nemam, nekad je narudžba od rodbine ili od ukućana, pa onda Delija napravi neke zdjele ili pijate, kako kome šta treba, tako da vam je to to. Uglavnom sam član udruge Art Studio, to bih htjela naglasiti, i gdje nas gospodin Igor Fabris daje nam smjernice šta kako, tako da zahvaljujući njemu su nam radovi malo interesantni, malo drugačiji, ali opet morate dati svoj pečat i svoj, nešto svoje da to bude vaše. Gospođa Marina Tatić na izložbi se predstavila nakitom koji gručno izrađuje. I to postoje dvije linije nakita, nazovimo ih dvije linije. Jedna je ovaj moderan nakit i druga je nakit koji je u izlogu i to je nakit inspiriran modelima Histra. Zašto je kriva Marina Sršen, ona me je to uvela i u stvari je nešto što jako volim raditi, zato što je to s ovog područja, što su korijeni ovdje i kad znaš korijenje, onda ideš dalje, onda lakše dolazi i ovaj nakit. Pa možemo i o Histrima, njih izlažem i na Nizakciju kad je predstava Re Epulon, to sam radila 4 godine i taj nakit je dio kostimografije u predstavi. Da, specifičan je, savjerađen od prirodnih materijala, od drva, špage, bakra i tako. A moderan nakit, ono što je jako specifično, to je nakit, evo, ovo su elementi izrađeni od recikliranog papira, gdje se papir natapa 2 dana, onda se sve to kuha, pa se sve to melje i onda se dode gips, puno ljepila za drvo i laneno ulje. Od te smjese modeliram elemente. Kad se osuše, onda im dodajem boju. Boja je jako visoke kvalitete i na bazi vode je. Prema tome, da, otporno je. Kad ljudima kažem da je nakit od papira, oni me pitaju još što ako pada kiša, apsolutno ništa. Što ako se oznojim? Da, ili što ako imam bijelu košulju? Ne, gledaj, podnosi sve, tempeo, ne da će, ok. I što sam još htjela reći? Da, ono što je najvažnije, ovaj nakit je izuzetno lagan i nesalomljiv. Evo, to je to. A drugi, specifičan, to je ovo. I ovdje srce ove žice je bakar. To je jedna plastificirana, posrebrena bakrena žica koju pletem kukičenjem. I tu nastaju različite forme. I ovdje se provlače histri i tako, prožimaju se histri. Vidim da ljude baš primami ta spirala. Izradom nakita gospođa Tatić počela se baviti nakon što je kao ranžer izloga radila 25 godina. Gospođa Marina Sršen na izložbi se predstavila svojom odjevnom kolekcijom i slikama. Te slike, to vam je moja unutrašnjost i veza sa vanjskim svijetom. I kad to slikam i kad to stvaram, onda sam u miru sama sa sobom. I mislim da, kako bi rekla, one do sad nisu bile izlagane, tako da ovo je prvi put da su ovako na okupu. Znači svaka čast na hrabrosti, da, malo što ste je, sebe da. Iznijeli vani. Da. Konstantno pratimo jednu smeđu gospođu. Koje su njezine avanture u različitim slikama? Ne, to bi bilo najjednostavnije kazati da su to stanja duše. Nije baš da su poslagane po nekakvom redoslijedu, ali
Mislim da je najlakše objasniti onome ko gleda te slike da uđe unutra. Ako osjeti sebe unutra, to je to. Gospođa Sršen za svoju odjevnu kolekciju također bila inspirirana drevnim histrima. Zašto baš histri? Zašto ste se vratili baš u prehistoriju našeg podneblja? U biti nije baš poveznica, nego je u stvari baza svega su histri. Ma to vam je nastalo jako, jako davno, se to probudilo kako ja radim kostime za razne predstave, rekonstrukcije starih kostima. Onda prije puno godina sam naišla na arheološku literaturu jednu koja je baš pričala u kojoj su bili crteži nalaza naših ovdje, dakle histra, i po tim crtežima sam ja počela tražiti odjeću, jer u biti histri su preko 13 stoljeća prije Krista bili na ovim područjima, dakle nemamo baš nekih većih materijalnih dokaza. I onda kako sam ja to sve vadila, tako sam dolazila do literature, razne knjiga iz Austrije, iz Italije. Onda sam skupljala, dakle, sve te sitnice, boje, odjeća, krojevi i tako, i onda sam došla do te odjeće. Za njenu odjevnu kolekciju poticaj je bila predstava Epulon kralj Histra, za koju je gospođa Sršen ručno izradila sve kostime. Sve to nosivo i dan danas. I onda sam napravila malu crnu haljinu, koja je ovako poznato ime, mala crna haljina, i na nju sam otisnula ornamente. I ta haljinica je prisutna, evo, već par godina isto tako, vrlo je jednostavna, od prirodnih materijala, prirodne boje isto tako, na vodenoj bazi. I onda je došla i ta torba usput i tako, eto, bit će još toga vjerojatno. Gospođa Marina Tadić na izložbi se predstavila u keramici. Keramikom koja je izrađena u više tehnika, znači, ali većinom je to bijela keramika, nešto crvene keramike i nešto rakula. Zašto baš keramika? Zašto keramika? Pa zato što je to nešto što ja volim. I ja kažem, moram reći da keramika zapravo, ja sam pjesnik sa dušom od poezije i keramičar sa rukama od poezije, zato što često puta kada procvjetaju oni makovi u mojim nekim pjesmama, procvjetaju i makovi izrađeni od keramike. A jeste li više umjetnik koji voli keramiku ili poeziju? Pa ja mislim da to ne mogu sada već razdvojiti, zato što je to u jednoj osobi. Sva izložena keramika gospođe Tadić je ukrasna. Ovi predmeti koji se ovdje nalaze, oni su glazirani i upotrebni. Znači, može u njima biti neka tekućina, bilo što god. A cvijeće služi, evo, da bude lijep prostor i da se osjećamo dobro. Slika? A slika? Pa slika je uokvireno vrijeme, uokvirena ljubav koju mi okačimo na zid. Ova ovdje sada trenutno nije okačena jer je preteška, ali to je to. Izložba je prodajnog karaktera koja u Medulinskoj loži ostaje otvorena do 31. srpnja, a može se razgledati ponedjeljkom, srijedom i petkom od 19 do 22 sata, te utorkom i četvrtkom od 10 do 12 sati. Zbog pandemije koronavirusa, ove su se godine organizatori odlučili za virtualnu modnu reviju u Vinkuranskom kamenolomu. Tako je kreativni uradak u virtualnom obliku u organizaciji Marka Mavije, Kristine Brkić i uz podršku Ingrid Rojc
predstavio 10 modnih dizajnera s područja Istarske županije, a to su Antonela Gregorović, Anja Stehlik, Iva Kuzmanović, Ivana Tomić, Lar Design, Anima M, Martina Herak, Katja Kliba, Kristina Nefat i Ingrid Rojc. Zašto? Zato što smatramo da je dobro i važno promovirati hrvatski proizvod i važno promovirati istarske dizajnere na području Istarske županije. Cijela ideja je bila zapravo da svaki dizajner se predstavi sa 5 odjevnih predmeta koristeći samo jednu manekenku koja se morala odjenuti tih 5 odjevnih predmeta i pokazalo se izuzetno uspješno. Svako od njih ušlo je u vlastitu ulogu i na najadekvatniji način predstavila sva ta 5 odjevna predmeta od svakoga dizajnera. Riječ je zapravo bilo da se izrazi sloboda i ženstvenost te da se slavi žena danas koristeći se različitim bojama, materijalima i tehnikama obrade, nasloneći se uvijek na vlastitu intuiciju, znanje i dizajnom. Uz ovaj cijeli event, naravno, studio Artistik iz Inkurana je svake godine uz nas i jedan je isto od pratećih sponzora ovoga eventa, te za stage artist i sponzorstvo je Leona Weddings i Flowers iz Pule, Lash Academy Studio Be a Diva, Make Up Ella Beauty Klara Sošić, i za kameru i postprodukciju zaslužan je Alen Hudoletnjak. Ova virtualna revija sponzorirana je od zajednice Talijana iz Buja u suradnji sa Festivalom Istrovenetskog narječja, a potpomogla ju je i općina Medulin. Nadam se da ćete uživati u ovom virtualnom obliku. Možete ga pronaći isto tako na YouTube kanalu pod nazivom Virtualna modna revija 2020. I da napomenem, postoji još jedna varijanta, Virtualna modna revija 2020. u zagradi Tekst, koja je popraćena sa voditeljicom, profesionalnom glumicom Gordanom Šimić, prevedeno zahvaljujući Petri Drandić na engleskom jeziku. Stoga uživajte u gledanju videa i hvala vam na slušanju. Pozdrav! Bilo to sve, poštovani gledatelji, u ovotjednom izdanju Kronike. Ako ste što god propustili emisiju, možete pogledati na našem portalu TV Nova HR. A mi se u novom izdanju Medulinske kronike vidimo ponovno za tjedan dana u isto vrijeme. Do tada, lijep pozdrav ovdje sa Vinkuranske Cote. To je slika pradidova, vrime naše učinilo svoje, Meduline, selo moje, i posvitu od tebi, dobro.